S vremena na vrijeme vas obavještavam o situaciji na mojim kanalima tako da znate što se događa i kako se događa. To su inače podaci koje ja dobivam brojčanici. Vjerujem da bi mogli i vi to dobiti, ali nema veze, evo, da se ne mučite. Dakle, ja sam čovjek koji ima jako velik broj pregleda i taj broj pregleda raste. On je prešao 8 milijuna prije neki dan. Gledaju me ljudi koji su srednjih godina stariji, obrazovani, upućeni u politiku, upućeni u povijest, upućeni u neke sociološke fenomene kojima se bavim, upućeni u prošlost, jer neka moja videa idu u ono doba kad sam bio mlad, dakle prije 40 i više godina, mladi ljudi, razumijem, to ne znaju mladi ljudi su i naviknuti na Instagrame, ne znam šta sve ne, gdje se jeli nastoji zavesti njih nekakvim trikovima, ono što je ekstremni trik, to njih to bolje zavodi, to je njima smješnije, ali morate shvatiti da sam ja čovjek star 60 godina, ja se ne mogu kreveljiti, ja ne mogu izmišljati sad tu nekakve egzibicije, jeli, ja govorim o onom što je moj krug razmišljanja Ja ću vas isto tako još jednom pozvati na Patreon. Bilo mi je drago što ste dolazili, sad ste malo stali, ali vrijeme je da ponovno počnete dolaziti jer na Patreonu sam odlučio govoriti o politici na način na koji ne mogu na nekim drugim kanalima jer iz nekog razloga to izaziva neraspoloženje Patreon je zatvoreni kanal, on ima svoju pretplatu, ta pretplata je financijski beznačajna. Već sam nekoliko puta rekao pivo, krigla piva na obali ove godine je bila toliko. Prema tome dat za kriglu piva ili dat za taj Patreon, da bi se gledala politika, mislim da se to isplati, jer onda možemo komunicirati samo mi unutar zatvorene grupe tada se eliminiraju ovi zlotvorni, koji iz nekog razloga provociraju i tako dalje. Dakle, ovdje imamo slobodu, dođite na Patreon. Moram isto tako reći, TikTok neočekivano dobro prolazi. Tamo radim povijesne pričice od minutu, minutu i pol o Zagrebu, o Puli. Eto, jednostavno te pričice me zabavljaju, ja ih tražim okolo po koje kakvim internet portalima, šta je bilo u Zagrebu prije sto godina, što je bilo u Puli prije sto godina, što je sada. Evo, već vam mogu najaviti da sam osmislio jedan video o utrinskoj glasovitoj školi. Svi koji su ikada išli u školu, a stariji su kao ja, jel te momci, sjedokosi od 60 godina, ti su u školu krenuli u utrinskoj toj osnovnoj školi, pa onda ajde idemo udariti i tu priču. Dakle, gledajte YouTube jer zaista se gleda 8 milijuna pregleda. Ima njih koji imaju više, ali molim lijepo, dakle ja govorim o ozbiljnim stvarima. Odite na Patreon da se možemo baviti ozbiljnom politikom. Odite na TikTok da slušate pričice. A ljudi moji, i ja pokušavam zadržati nekakav medijski prostor iz kojeg sam eliminiran prije 15 godina, pa dobro je da postoji da se razvijaju te društvene mreže. Jest da nekima koriste i da ih zloupotrebljavaju. Ja ne zloupotrebljavam, ovo je meni prilika kao prozor u medijski svijet.